Dragi učenici, dobrodošli na sat prirode i društva. Za naš današnji rad treba će vam bilježnica te pribor za pisanje i crtanje. Nadam se da ste sve pripremili. Krenimo! Danas ćemo naučiti sve o uvjetima života. Za početak ponovimo nešto što već sigurno znate. Što je priroda? Upravo tako. Priroda je sve ono što nas okružuje. Kažemo još i da je priroda dio okoliša koji nije stvorio čovjek. Do sada smo naučili kako razlikujemo živu i neživu prirodu. Živu prirodu čine živa bića, čovjek, biljke i životinje, te druga bića poput gljiva, algi i drugih. Sva se živa bića rađaju, rastu, hrane se, dišu, razmnožavaju i na kraju umiru. Po tome se razlikuju od nežive prirode. Živa bića ovise o neživoj prirodi koja ih okružuje. Živa bića žive na nekom prirodnom području, a to područje je njihovo stanište. Dakle, stanište je životni prostor na kojemu žive biljke, životinje i ljudi. Staništa živih bića mogu biti različita pažljivo promotrite staništa na fotografijama. Što mislite? Koja fotografija prikazuje stanište na kojem živi čovjek? U pravu ste. To je fotografija koja prikazuje kuće. Živim su bićima za preživljavanje potrebni određeni uvjeti života. Što mislite? Koji su to uvjeti života bez kojih živa bića ne mogu živjeti? Sva živa bića trebaju određene životne uvjete, a to su sunce, voda, zrak i tlo. Mogu li živa bića živjeti i bez ovih uvjeta? Zašto su im oni potrebni? Sada ćemo i to naučiti. Krenimo redom. Rekli smo da je sunce jedan od uvjeta života. Jeste li znali da je sunce zapravo zvijezda? Da, da. Sunce je zvijezda i oko sunca kruže svi planeti. Kojeg je oblika sunce? Tako je, sunce je u obliku jednog geometrijskog tijela, a ono se zove kugla. Djeco, sunce je zapravo jedna ogromna vatrena kugla. Znate li zašto je sunce važno za život? Sunce proizvodi svjetlost i toplinu. Ono je jako vruće, i omogućuje nam veliku količinu svjetlosti. Što mislite? Zašto su živim bićima potrebni svjetlost i toplina? Svjetlost nam treba kako bismo dobro vidjeli. Kada ne bi bilo svjetlosti, na zemlji bi bila tama. Toplina nam je potrebna kako nam ne bi bilo hladno. Svjetlost i toplina potrebna je svim živim bićima i bez njih živa bića ne bi mogla živjeti. Već smo spomenuli kako svi planeti kruže oko Sunca, pa tako i Zemlja. Za jednu godinu Zemlja napravi čitav krug oko Sunca. Pritom ne dolazi na svaki dio Zemlje ista količina svjetlosti i topline, te zbog toga postoje različita godišnja doba. Sljedeći uvjet života je voda. Voda se nalazi svuda oko nas. Ona čini rijeke, mora jezera, bare, močvare i potoke. Voda se nalazi i u tlu. Što mislite, kojim živim bićima je voda najpotrebnija? U pravu ste, voda je jednako potrebna svim živim bićima. Bez vode biljke bi uvenule. Životinje koriste vodu za piće. Međutim, nekim biljkama i životinjama voda je stanište. Znate li neke biljke i životinje koje žive u vodi? Bravo! To su odlični primjeri. Ribe, hobotnice, školjke, morska trava, lokvanj. Sve su to biljke i životinje koje žive u vodi. A kako ljudi koriste vodu? Za što vi koristite vodu? Izvrsno ste se dosjetili. Ljudi vodu koriste za piće, osim za piće, ljudi vodu koriste za još nešto. Znate li za što? Tako je. Ljudi vodu koriste i za održavanje higijene. Zrak je jedan od osnovnih uvjeta života. I zrak se nalazi svuda oko nas. Međutim, zrak ne možemo vidjeti, okusiti ili pomirisati. To je zbog toga što zrak nema boju, okus ni miris živa bića ne mogu živjeti bez zraka. Što mislite? Za što je živim bićima potreban zrak? Bravo, ovo nije bilo teško. Živa bića koriste zrak za disanje. Otkriću vam jednu zanimljivost. Čovjek bez zraka ne može živjeti duže od pet minuta. Važno je napomenuti kako je živim bićima za disanje potreban čist zrak. Postojanje zraka Najlakše možemo primijetiti kada puše vjetar. Vjetar je strujanje zraka. Lako ga možemo osjetiti, a ljudi ga često i iskorištavaju. Znate li zašto? Primjera ima jako puno pa ćemo spomenuti samo neke. Često ljudi grade vjetroelektrane pomoću kojih iskorištavaju energiju vjetra te od nje proizvode električnu energiju. Ponekad ljudi vjetar koriste i za zabavu ili sport. Najčešće to možemo vidjeti na moru, kada ljudi strujenje zraka koriste za jedrenje. Kada govorimo o uvjetima života, ne smijemo zaboraviti na tlo. Tlo je gornji rastresit sloj zemljine površine. Čine ga komadići nežive prirode pomješane s brojnim živim bićima i njihovim ostacima. Što mislite? zašto je tlo jedan od uvjeta života za živa bića? U pravu ste, tlo je stanište za brojna živa bića. Neka živa bića žive na tlu, dok druga živa bića žive u njemu. Znate li neka živa bića koja žive u tlu? Izvrsno, to su neke životinje poput gujavice ili krtice. Također, mravi svoje mravinjake grade u tlu. Odlično ste se dosjetili. A što je s biljkama? Zašto je za biljke važno tlo? Tako je, korijen biljke nalazi se u tlu. A biljka pomoću korijena upija vodu i hranjive tvari iz tla. Postoje različite vrste tla. Najčešće ih imenujemo po boji. Pogledajte ove fotografije. Na njima možete vidjeti različite vrste tla. Sva tla razlikuju se po svojim svojstvima i po sastavu. Prepoznajete li ovaj planet? U pravu ste, ovo je Zemlja. Osim što se okreće oko Sunca, Zemlja se okreće i oko vlastite osi. Na Zemlji postoje različiti prostori na kojima žive živa bića. Sjećate li se kako smo rekli da nazivamo te prostore? Tako je, kažemo da su to različita staništa. Različiti prostori na Zemlji imaju različite uvjete života. Živa bića moraju bi se prilagoditi uvjetima života na nekome prostoru kako bi preživjela. Na zemlji postoje prostori na kojima je često suša, hladnoća, vrućina, tama ili su česte padaline. Pokušajmo se dosjetiti neke biljke ili životinje koja se prilagodila nekom uvjetu života. Na primjer, razmislite kako se životinje prilagođavaju hladnoći. Bravo! životinje se hladnoći prilagođavaju tako što im raste deblje krzno znate li neku biljku koja se prilagodila suši i vrućini odlična ideja kaktus je biljka koja se jako dobro prilagodila suši i vrućini naime kaktusova stabljika jako je široka jer kaktus u njoj čuva zalihu vode zbog toga kaktusovo lišće ne izgleda kao lišće drugih biljaka već je ono u obliku iglica. Znate li kako izgleda deva? Što deva ima na leđima? Tako je, deva ima grbe. Možete li pogoditi što se nalazi u devinim grbama? Upravo tako. U njima se nalazi voda, jer deva živi na prostoru gdje je jako vruće i česte su suše. Kako se čovjek prilagođava određenim životnim uvjetima? Kako se prilagođava hladnoći? Odlično. Čovjek se toplije odjeva. Mislim da ste ovo jako dobro naučili. Provjerimo što smo upamtili. Imam jedan zadatak za vas. Sigurna sam da ćete ga riješiti bez puno muke. Koji su osnovni uvjeti života? Pažljivo pročitajte ponuđene odgovore i razmislite. Mislim da ste uspjeli. Provjerimo. Što mislite? Koji je točan odgovor? U redu, tlo je jedan od uvjeta života. Brojna živa bića žive u tlu i na njemu. Koji uvjet života nam je važan za disanje? Tako je, to je zrak. Koja dva uvjeta života nam omogućuje sunce? Bravo, jedan od njih je toplina. A koji je drugi? Odlično. Osim topline, sunce nam omogućuje svjetlost. I ostao nam je još jedan uvjet života među ponuđenim odgovorima. Znate li koji? Tako je. To je voda. Vodu najčešće koristimo za piće. Odlično ste ovo upamtili. Sada sam se dosjetila još nečega. Što smo ono rekli? Kako nazivamo prostor na kojem žive biljke, životinje i ljudi? Tako je, taj prostor nazivamo stanište. Ma sve ste upamtili. Uzmite sada svoju bilježnicu. Napišite naslov te nacrtajte umnu mapu o uvjetima života poput ove. Kasnije napisano dopunite crtežima koji će vam pomoći u lakšem pamćenju uvjeta života. Danas ste bili jako dobri i puno ste toga naučili. Čestitam vam na tome! Nastavite biti vrijedni, te izvršite zadatak, a onda možete na odmor. Pozdravljam vas do nekog novog zajedničkog druženja.